glava 11. Ljubi, dakle, Gospoda Boga svojega i izvršuj jednako što je zapovjedio da izvršuješ i uredbe njegove i zakone njegove i zapovijesti njegove. I poznajte danas što vaši sinovi ne znaju niti vidješe. Karanje Gospoda Boga svojega, veličanstvo njegovo, krijepku ruku njegovu i mišicu njegovu podignutu. I znake njegove i djela njegova što učini usred Egipta na Faraonu, caru egipatskom i na svoj zemlji njegovoj. I što učini vojsci egipatskoj, konjima i kolima njihovim, kako učini, te ih voda Crvenoga mora potopi kad vas tjerahu, i zatr ih Gospod do današnjega dana. I što vama učini u pustinji, dokle ne dođoste do ovoga mjesta, i što učini Datanu i Abironu, sinovima Elijaba, sina Rubenova, kako zemlja otvori usta svoja i proždrije njih i porodice njihove i šatore njihove i sve blago njihovo što imahu usred Izraela. Jer vaše oči vidješe sva djela Gospodnja velika koja učini. Zato držite sve zapovijesti koje vam ja danas zapovjedam, da biste se ukrijepili i naslijedili zemlju u koju idete da je naslijedite. I da bi vam se produljili dani u zemlji za koju se zakle Gospod ocima vašim da će je dati njima i sjemenu njihovom zemlju u kojoj teče mlijeko i med. Jer zemlja u koju ideš da je naslijediš nije kao zemlja egipatska iz koje ste izašli, gdje si sijao svoje sjeme i zalijevao na svojim nogama kao vrt od zelja. Nego je zemlja u koju idete da je naslijedite zemlja u kojoj su brda i doline i natapa je dašt nebeski. Zemlja kojom se stara Gospod Bog tvoj i na koju su jednako obraćene oči Gospoda Boga tvojega od početka godine do kraja. Zato ako dobro uzaslušate zapovijesti koje vam ja zapovjedam danas, ljubeći Gospoda Boga svojega i služeći mu svim srcem svojim i svom dušom svojom, tada ću davati dašt zemlji vašoj na vrijeme i rani i pozni i sabirat će žito svoje i vino svoje i ulje svoje. I za stoku ću tvoju dati travu u polju tvojem i ješćeš i bit ćeš sit. Čuvajte se da se ne prevari srce vaše, da se odmetnete i služite tuđim bogovima i poklanjate im se. Da se ne bi razgnjevio Gospod na vas i zatvorio nebo da ne bude dažda i zemlja da ne da roda svojega, te biste brzo izginuli u dobroj zemlji koju vam Gospod daje. Nego složite ove riječi moje u srce svoje i u dušu svoju i vežite ih za znak sebi na ruku i neka vam budu kao počeonik među očima vašim. I učite ih, sinove svoje, govoreći o njima, kad sjediš u kući svojoj i kad ideš putem i kad liježeš i kad ustaješ. I napiši ih na dovratnicima doma svojega i na vratima svojim, da bi se umnožili dani vaši i dani sinova vaših na zemlji, za koju se zakleo Gospod ocima vašim, da će im je dati kao dani nebu nad zemljom. Jer ako dobro uzdržite sve ove zapovijesti koje vam ja zapovjedam da tvorite ljubeći Gospoda Boga svojega i hodeći svim putovima njegovim i njega se držeći, tada će otjerati Gospod sve ove narode ispred vas i naslijedit ćete narode veće i jače nego što ste sami. Svako mjesto na koje stupi stopalo noge vaše, vaše će biti. Od pustinje do Libana, i od rijeke Eufrata do mora zapadnoga bit će međa vaša. Neće se niko održati pred vama. Strah i trepet vaš pustit će Gospod Bog vaš na svu zemlju na koju stupite, kao što vam kaza. Gle, iznosim danas pred vas blagoslov i prokletstvo. Blagoslov ako uzaslušate zapovijesti Gospoda Boga svojega koje vam ja danas zapovjedam. A prokletstvo, ako ne uzaslušate zapovijesti Gospoda Boga svojega, nego siđete s puta koji vam ja danas zapovjedam, te pođete za drugim bogovima kojih ne poznajete. I kad te uvede Gospod Bog tvoj u zemlju u koju ideš da je naslijediš, tada izreci blagoslov ovaj na gori Garizimu, a prokletstvo na gori Hebalu. One su s onu stranu Jordana, idući k zapadu, u zemlji Hananeja koji žive u ravni, prema Galgali, kod ravnice Moreške. Jer ćete prijeći preko Jordana da uđete u zemlju koju vam daje Gospod Bog vaš da je naslijedite i naslijedit ćete je i nastavat ćete u njoj. Gledajte dakle da tvorite sve ove uredbe i zakone koje ja danas iznosim pred vas.